Jabuka, omiljeno voće Njemaca. Po osobi pojedemo najmanje 25 kg na godinu. U obliku soka, u kolaču ili kao plod. Jabuka je svima omiljeno voće. Simbol je plodnosti, prirodnosti i zdravlja. Za mene je svježe ubrana jabuka pojam berbe i životne radosti. Super modeli među jabukama u ponudi su tijekom cijele godine. Savršena su oblika, bez oštećenja, hrskavi. Kao da su klonirani. Kako je to moguće? Naša jabuka. Masa, a ne klasa. Friedhelm Linke od 16. godine u supermarketu prodaje voće. Jabuke uvijek privlače kupce na odjel s voćem. Izvrsno. Dobro je tako. Ovamo ćemo staviti Pink Lady u ovim kutijama. I Pink Lady je jedan od super modela. Samo u Njemačkoj postoji više od 3000 sorti jabuka. No u supermarketima prodaje ih se samo 10 do 15. Voditelj odjela zna što kupci žele. Jabuka mora izgledati besprijekorno, bez obzira na to je li konvencionalno ili biološki uzgojena. Kupci žele besprijekornu sjajnu robu koja nije ničim prskana i da po mogućnosti cijena bude povoljna. Kupac u supermarketu pretjerano je kritičan i vrlo izbirljiv. Svi smo mi takvi. Ono što nije savršeno, nećemo kupiti. No ni jedan drugi proizvod ne ispitujemo s takvom skepsom. Tražimo savršenu jabuku. Miris i okus pritom su manje važni. Jabuka mora biti slatka i hrskava, po mogućnosti bez koštica. I zbog toga su naši supermarketi preplavljeni takozvanim klupskim sortama. Njihovu cijenu, kvalitetu i marketing za međunarodno tržište određuje neposredno vlasnik sorte, kao što je slučaj s Pink Lady. Na zaštićenom imenu zarađuju samo voćari koji poštuju stroga pravila. Jabuka postaje proizvod koji svugdje ima jednak okus, poput Big Maca. Pobudne jabuke s visokom cijenom. Je li to ono što kupci žele? To je zato što ih trgovci izlažu na najuočljivijem mjestu. To je razlog. Tako se kupci navikavaju na neku sortu jabuke. To bi se moglo učiniti s bilo kojom sortom, samo treba biti kvalitetna. Ovog čovjeka suvremene jabuke sa stilom nisu uvjerile. Eckart Brandt samozvani je prorok raznolikosti. Želi spasiti staru kulturu uzgoja jabuke i ne služi se kemijskim sredstvima. Stare se sorte naime mogu uzgajati i bez prskanja. I ova bi se jabuka mogla prodavati u supermarketu. Nikad nije prskana zaštitnim sredstvima, a izgleda izvrsno. Propisi Europske unije koji točno određuju sve, od veličine, boje i dopuštenih nesavršenosti kore do izgleda peteljke, vrijede i za Eckarta Brandta. I mi moramo poštovati pravila. Jabuka koja ima oštećenje kore bilo koje vrste, primjerice od krastavosti ili nekog kukca, i ako je ono veće od 1/4 cm, više ne može biti stolna jabuka, nego prelazi u drugu klasu u kojoj je voće za preradu. Prema kriterijima za izgled, lako je odrediti koja je jabuka prve, a koja druge klase. No kvalitetu jabuke prema sastavu i okusu teže je odrediti. Aber die inneren Qualitäten, Inhaltsstoffe und Aroma, die kann man ja nicht mal so eben feststellen. Sa suprugom Judith radi na projektu Boom Garden. Uze je u zakup 3 hektara zemlje u području donjega toka rijeke Labe. Ovdje uzgaju više od 300 sorti jabuka kojima prijeti izumiranje. To nije muzej, nego genetska baza podataka za budućnost. Ovo nije jabuka suvremenog izgleda. Vjerojatno je mnogi ne bi prepoznali. Mislili bi da je paprika.
jer jabuke su okrugle plastične kugle. Zašto su jabuke u supermarketima tako nalik jedna na drugu? Gotovo su sve plodovi uzgajivačkog grijeha, rekao bih. Uglavnom, sve suvremene sorte vuku podrijetlo od beskrajno plodnog zlatnog delišeza. Zato su sve suvremene sorte križane s njime, poput Jonagolda u kojem su križani Jonathan i zlatni delišez. Elstar je križanac Ingrid Marie i delišeza i tako dalje. Nažalost, i križanci zlatnog delišeza također su neotporni na štetnike, pa se ne mogu uzgajati bez zaštite. Polako, polako. I ovo je stara sorta, Signet Illich. Jedna je 80-godišnjakinja doputovala iz Berlina zbog ove jabuke. Jabuke je njezina djetinjstva. Morala ju je ponovno pronaći, sjećala se njezina mirisa. Mirisi nas prate dulje od okusa i morala ju je pomirisati prije smrti. Ovako treba izgledati voćnjak s jabukama. No ovdje ne rastu savršene kugle koje mi kupci želimo u supermarketima. Uz cestu povijesno pročelje, a u pozadini obilježja suvremenog uzgoja jabuka. Ralf Heinrich zum Felde upravlja sudbinom 300 godina stare obiteljske djelatnosti. Provjeri skupinu broj 5. Zvao je Borim iz sortirnice. Berekamp je previše oštećen. To treba popraviti. Zumfelde upravlja s 200 hektara pod jabukama besprijekorne ljepote koje rastu na stablima malo većima od grmova rajčica. Savršenstvo nije hir prirode. Suvremena voćka ne može bez visoke tehnologije i kemije. Ovdje je previše jabuka na tlu. To nije u redu. Oštećene jabuke znače poslovanje s gubitkom. Zumfelde to redovito objašnjava svojim beračima iz Poljske. Čekajte, ne ovako. Budite pažljivi. To je izvrsna jabuka, ali sada je oštećena. Morate pažljivo brati. Previše ih pada na tlo. Ne smijete ih tako trgati. Supermarketi pomno traže oštećenja i provjeravaju količinu pesticida. Kupac se ne ljuti, nego odbija takvu jabuku i zatim imamo velik problem. To se ne smije često događati. Pogledajte, morate ukloniti lišće. U redu. Nakon prvog pranja, kandidati za supermarket automatski se fotografiraju. Svaka se jabuka slika 6 puta i zatim sortira prema oštećenjima, boji i veličini. Ove dvije su primjerice premale, a ova je prevelika. Nemoguće bi je bilo zagristi. Morali biste je najprije razrezati na četvrtine ili osmine. Pravila Europske unije o trgovačkim klasama propisuju sortiranje u rasponu od 10 mm. Zumfelde sortira u rasponu od 3. One najbolje još se jedanput slažu ručno. Ovdje su prvoklasne lijepe jabuke. Crvenu stranu okrećemo prema gore i sve u istom smjeru, onako kako to kupac želi. Jabuke na mekanim posteljicama ne obrađuju se voskom ili kemikalijama. U Njemačkoj nije dopušteno nakon berbe tretirati jabuke voskom ili zaštitnim sredstvima. To je zabranjeno. I ja sam protiv tog da se na proizvod dodatno nanose nekakva sredstva. To je nepotrebno i ne bih to volio pojesti. Voljeli bismo da je tako. Je li doista?
Berlinski sajam Fruit Logistika obvezno je mjesto susreta svjetskih voćara. Jabuka je postala obilježje životnog stila. Brendirana roba koja vas čini lijepima, zdravima i izazovnima. Žele da čak i pripadnici naraštaja energijskih pića prijeđu na jabuke. Najvažnija odlika im je tvrdoća. Veoma je hrskava. Ovo je križanac Lady Williams i zlatnog delišeza. To je sorta Creeps Pink, koju poznajemo i kao Pink Lady. Klupsko ime Pink Lady je, dakle, umjetničko ime i vješt marketing za sortu Creeps Pink. Još jedno križanca zlatnog delišeza. Oni koji žele naučiti što se sve može s jabukama, trebaju posjetiti američki štand. Promalin je regulator rasta kojim izdužujemo jabuke. Njime izdužujemo donji dio ploda. Tako dobivamo oblik tipičan za jabuku. Primjenjujemo i Smart Fresh, odnosno MCP, koji produljuje vijek trajanja jabuke kada se skladišti na rok od 9 ili 10 mjeseci. MCP, Smart Fresh, pametna svježina za jabuku. U sljedećem paviljonu pronalazimo dobro posjećen štand Agrofresha, proizvođača sredstva i tvrtke kćeri Dow Chemicalsa. Ne vidi se što prodaju. Pokazuju samo sretnu djecu i zadovoljne kupce. Odbijaju intervju jer je glasnogovornica već otišla. No u razgovoru doznajemo da se jedna svjetski poznata klupska sorta već obrađuje čudotvornim sredstvom. Primjena raste i u Njemačkoj. No, nije li u Njemačkoj nakon berbe zabranjena primjena kemijskih sredstava? Kad smo se obratili Ministarstvu za zaštitu potrošača, rekli su nam da je nekoć tako bilo. No danas postoji jedna jedina iznimka. Anti-age sredstvo Smart Fresh. To nas je zaintrigiralo. Vraćamo se na labu u blizini Hamburga. Pitamo Ralfa Heinricha Zumfeldea o Smart Freshu. On odbija obradu plinom. U njegovim se skladištima primjenjuje takozvana CA tehnika. To je kontrolirana atmosfera. Kad se skladište napuni, jabuke će se staviti u stanje umjetne kome. Smanjuje se udjel kisika, a povećava udjel dušika. Ljudi to ne bi preživjeli. Ugljični dioksid nije opasan za život. Riječ je o samo 3%. Opasan je nedostatak kisika. Udahnuli biste nekoliko puta, zaspali i umrli zbog nedostatka kisika. O sredstvu Smart Fresh voćar kaže: Smart Fresh uzrokuje gubitak okusa. Ako uskladištim jabuke obrađene tim sredstvom u travnju ili svibnju, takva jabuka gubi okus i postaje bljutava. Kupac to ne može zamijetiti, no pitaće se zašto jabuka Elstar ima drukčiji okus od one koju poznaje. To stajalište mnoge osporavaju, no činjenica je da jabuke koje se konzerviraju pčelinjim voskom u Njemačkoj moraju biti označene. One obrađene plinom Smart Fresh, ne. Samo sintetski izvor mladosti Smart Fresh s djelatnom tvari, 1MCP, ima univerzalno dugotrajno djelovanje koje se nastavlja čak i kod kuće. Napravili smo pokus s klupskom jabukom za koju pretpostavljamo da je obrađena plinom. Za kontrolu nam služi bio jabuka slijeva. U biološkom uzgoju je Smart Fresh zabranjen. Hoće li biti neke razlike? Nakon 2 tjedna, bio jabuka slijeva polako se smežurava. Klupska jabuka svoju starost dobro skriva i nakon 2 mjeseca na svjetlom, toplom mjestu. Kako funkcionira peglač bora?
jabuke proizvode etilen, biljni hormon koji upravlja procesom zriobe. Visoko reaktivna tvar, 1-MCP, trajno se veže na etilenske receptore i blokira ih. Tako spriječava daljnju zriobu jabuka. Nakon 2 mjeseca ih pregledavamo. Biološki uzgojena jabuka je spužvasta, a klupska razmjerno čvrsta i nenaborana. Svježina kao iluzija. Sveučilište Hohenheim kod Stuttgarta. Ovdašnje znanstvenike zanima ono što se nalazi u jabuci. Upitali smo stručnjaka profesora doktora Karlaja i pokazujemo mu naš kuhinski pokus. Jesmo li zaista nabasali na jabuku tretiranu Smart Freshel? Ova je jabuka tretirana Smart Freshom, jer gotovo da i nije izgubila vodu. Svježa je kao sa stabla. Nakon ispita čvrstoće, još smo 2 tjedna snimali jabuke. Kako se samo brzo širi. Preostala je samo ova mala površina. Tek u ovom krajnjem stadiju, stadiju truleži, vidljiv je gubitak tekućine. No ovaj netaknuti dio još izgleda razmjerno dobro. Začuđujuće. Lijepa je i dok umire. To graniči s varanjem potrošača. Sa svakim mjesecom skladištenja gubi se nutritivna vrijednost, pa tako opada i kvaliteta jabuke. Vitamini se gube brzo, a mijenja se i odnos šećera i kiselina. Nakon toga postaje lijepo truplo. Od jabuke preostaje samo lijep izgled. Za profesora Karla to je problematično. Već godinama upozorava da se selekcijom kod jabuka gube važne sekundarne biljne tvari. Riječ je o polifenolima, prozirnoj tekućini na površini. Oni su kod jabuka još važniji za zdravlje od vitamina. Nažalost, uzrokuju nešto što ne odgovara industriji jabuka. Zbog polifenola, mjesto reza, smeđi. Polifenoli su veoma zdravi. Nisu samo antioksidanti, nego u većim koncentracijama snižavaju i šećer u krvi i imaju antimikrobna svojstva. Ako te sastojke selekcijom uklonite iz jabuke, onda za to plaćate visoku cijenu. Jabuka lijepo izgleda izvana, ali je gotovo bezvrijedna iznutra. Ne bismo li umjesto dizajnerske jabuke lijepe boje i oblika trebali uzgojiti sortu s visokim sadržajem sekundarnih biljnih tvari? Istinski zdravu jabuku. One postoje, samo ih trebamo početi ponovno njegovati i uzgajati. Biće nam na raspolaganju i nećemo trebati selekcijski uzgoj. Jesmo li posljednjih desetljeća zanemarili našu kulturu jabuka? Za pomologa sa sjevera Eckharta Branta spas genetskog blaga životna je zadaća. Kad se sruši posljednje stablo neke stare sorte, izgubljena je u nepovrat. Ne možemo je oponašati ni ponovno uzgojiti, jer ne znamo od čega je nastala. Stablo jabuke pripada porodici ružovki. Baš kao i ruže, razmnožava se samo cijepljenjem. Plemku, odnosno grančicu sorte koju želimo razmnožiti, dolje treba ukoso zarezati, a također i podlogu. Zatim spoj dobro povežemo. On će srasti i biljka će rasti. Nažalost, ne možemo jednostavno posijati koštice omiljene nam jabuke u vrtu. Sortu ne možemo razmnožavati iz sjemena jer stalno dobivamo nove križance.
Naime, koštice nastaju pod utjecajem peludi neke druge sorte, inače ne bi bilo plodova. Plodove koje želimo imamo na stablu, no u koštici je uvijek križanac. Spasilac jabuka jedanput tjedno odlazi u Hamburg kako bi svoje stare sorte ponovno približio ljudima. Eckhard Brandt drži da su jabuke iz supermarketa dosadne. Kaže da dobra jabuka treba imati karakter. Ovo je moja omiljena kasnojesenska jabuka. Jesenski princ iz Finkenwerdera. Nastala je oko 1880. u Finkenwerderu pokraj Hamburga. 60. godina bila je najomiljenija jabuka, no zatim je posve zaboravljena. 60. godina počelo se sa selekcijom sorti. Neki su mislili da je previše sorti jabuka i da ih treba pospremiti i sastaviti europski sortiment. Sorta koja je bila popularna na ograničenom području poput ove nije imala nikakva izgleda, bez obzira na njezin okus. Mnogi kupci kupuju kod njega jer u supermarketu više ne pronalaze vrstu koju mogu pojesti. Više od 3 milijuna Njemaca danas je alergično na jabuke. Brandt im pronalazi staru sortu bogatu polifenolima, koja kod njih ne izaziva nikakvu reakciju. Moje iskustvo, što jabuka ružnija, to je bolja. Ekološki romantizam? Mogu li se stare sorte nositi s vodećima na tržištu? Odlučili smo to ispitati. 2-2. U Njemačkoj su najtraženije na tržištu varijacije sorte Jonagold. Europski broj 1 još je uvijek sorta Zlatni Delišez. Stare sorte zastupa jabuka s debelom peteljkom iz Celea, te omiljena sorta Eckharda Brandta, jesenski princ iz Finkenwerdera. Ona crvena je najsličnija jabuci. Ja radije jedem one zelene. Ovo ovdje? Broj 2. Da. U prvom krugu ocjenjujemo izgled. Kao što smo i očekivali, vodeći na tržištu imaju prednost. Ona je posve crvena, dobro izgleda. Biramo onu najljepšu. Broj 1. Lijepa je i crvena. Crvena je, jarko crvena. Lijepe je boje. No kad odabiru i staru sortu. Ovu. Još je nitko nije izabrao, zar ne? Nije atraktivna, ali najviše mi se sviđa. Odabrao bih broj 3. Jabuke ne biram prema ljepoti, nego koliko su zdrave. Preblijeda, prejarka. Drugi krug. Sada trebaju ocijeniti okus. Jabuke smo najprije ogulili. Tako je, ove dvije, a najbolja je ova. Jonagold. Ova nije ukusna. Prva je bila najbolja. Čekajte da okrenem. Broj 4. Meni je bila prva najbolja. Biće vam simpatična. Ona koja mi je bila najljepša, bila mi je i najukusnija. Odabrao bih ovu. To je jabuka s debelom peteljkom iz Celea. Broj 4. Odakle je? Jeste li ikad čuli za nju? Za Finkenwerde jesam, ali za jesenskog princa ne. Ne znam. Rezultat. Prema izgledu vode najtraženije jabuke na tržištu. Prema kriteriju okusa, točno je obrnuta. Aromatične stare sorte koje danas još negdje rastu najčešće dospijevaju u Prešu, kao ovdje kod proizvođača napitaka Riha Wesergold, koji proizvodi i za Aldi. Većina ih baca, uopće ih ne beru. Ovdje se takve jabuke mogu prodati. No ono što se ovdje prikupi tek je mali udjel u proizvodnji. Cijene su uobičajene. 8 eura za 100 kilograma kod Wesergolda. Džeparac. 8 centa po kilogramu. Toliko vrijede jabuke za sok. Manfred Werner više od 30 godina ovdje nadzire sok od jabuke. Zna svoj posao. Ovdje u stroj ulaze zgnječene jabuke.
Čisti sok proizvodi se s dvije preše. To je sok direktno iz jabuke. Ovdje završavaju premale, prevelike. One s oštećenjima i one blijede. Manfred Werner pokazuje nam jabuke koje nisu bile dovoljno dobre za jelo. Posljednje pranje. A zatim se zajedno s košticama, crvima i peteljkama ubacuju u drobilicu. Prerada voća isplati nam se samo zato što proizvodimo kvalitetan direktni sok. Jeftini konzumni sok uvozi se iz inozemstva u obliku koncentrata. Njemački sok od jabuke, dakle, pretežno i ne potiče iz Njemačke. Uobičajeni sok od jabuke, miješani multivitaminski sokovi, voćni napici, svi se proizvode od koncentrata. Ne može se pročitati odakle potiče jabuka u tim sokovima. Na etiketi stoji samo sok od jabuke iz koncentrata. Prema podacima Saveznog ureda za statistiku, Njemačka uvozi koncentrat jabučnog soka iz 36 zemalja. Veliki izvoznici su Italija, Mađarska, Austrija i Kina. No, jedna zemlja je u nedostižnom statističkom vodstvu. Gotovo polovica uvezenog koncentrata potječe iz Poljske. Iz njega se proizvede više od 700 milijuna litara soka. Južno od Varšave područja su s najvećim voćnjacima u Europi. Naše su jabuke za sok negdje ovdje. Austrijski proizvođač koncentrata Agrana dopustio nam je snimanje u svojem poljskom pogonu. Smjena radnika koji traže trule jabuke traje 4 sata. Tada dolazi sljedeća smjena. Pogoni poput ovoga utažuju šeći Njemace za sokom od jabuke. Svaki se dan preša 1200 tona. Soku se zatim oduzimaju voda i aroma. Poljskom koncentratu poslije će se ponovno dodati voda i aroma. I sadržaj ove cisterne proizvešće se sedmerostruka količina najfinijega njemačkog soka od jabuke. Početak radnog dana na plantaži u blizini Varšave. Želimo vidjeti gdje raste jabuka za naš sok. Poljski radnici voće beru u Njemačkoj. Ovdje u Poljskoj to rade Ukrajinci. Nadnica po satu obično iznosi 2 eura, a smještaj je uključen. To je dovoljno da privuče dovoljan broj radnika. Stolne jabuke putuju na istok. Najnoviji hit su takozvane ljubavne jabuke, namijenjene moskovskom tržištu na kojima piše "Volim te". Marcin Bonk, ovdje je šef, pokazuje nam neuspjele ljubavne jabuke za Rusiju. Ona mu idu loše jabuke, u onaj žuti sanduk. Gule se i koriste za sok. Izabiremo samo oko 5%. Proizvodnja industrijskih jabuka se ne isplati. Goleme količine jabuka za koncentrat moraju stići od nekuda. Vidite, ono je tipičan industrijski voćnjak. Nije moj, susjedov je. Nemaju novca za herbicide i pesticide. Doista, na svakih nekoliko kilometara prihvatne su postaje za gomilu na izgled loših jabuka. U sokovima ljepota ne igra ulogu. I think that the apple juice is more ecological. Mislim da je sok od jabuke zdraviji i ekološki od stolnih jabuka koje kupujemo u trgovini i jedemo. Cvatnja jabuka na sjeveru Njemačke. Nema dvojbe da je jabuka stablo iz porodice ružovki. No ovdje ne miriše po ružama. U zraku se osjeća miris kemikalija.
Da bi se zajamčio savršen izgled, po potrebi se koristi prskalica. A to može biti i do 20 puta u sezoni. Prska se samo u određeno vrijeme. Zabranjeno je to činiti kad lete pčele. Eckartu Brandtu prije 25 godina pokvarila se prskalica. Otata ne prska čak ni bakrom ni sumporom, koji su dopušteni u biološkom uzgoju. Prskanje voćke počinje kad potjeraju prve listove. Čim se pojavi prvo zelenilo, prekrivaju ga fungicidom, kako se ne bi pojavile gljivice. Moji su kolege u proljeće pod stresom jer moraju prskati fungicidima i dva puta tjedno, kako se ne bi namnožile nekakve gljivice, jer ih se poslije više ne mogu riješiti. Brandt se svjesno odriče i suvremenih metoda skladištenja. I ova lijepo cvate. U proljeće jabuke iz skladišta i onako više nisu ukusne. Tako se dugo drži samo zvonasta jabuka. Izgleda baš kako treba. Ta je jabuka nekoć bila poznata po tome što se mogla dugo čuvati. Nije loše. Još ima kiselkast osvježavajući okus. Čak je i sočna. Svakako je ukusnija od suvremenih jabuka iz supermarketa. U supermarketu kod Fridhelma Linkea jabuka je uvijek u sezoni. Ulazna kontrola novozelandske robe. Manje su. Provjeravam i čvrstoću, ali to se odmah vidi. Još su zelenkaste, čvrste su. Dobre su. Početkom ljeta, kad se njemačka skladišta s ugljičnim dioksidom isprazne, u trgovinama se pojavljuju jabuke s južne polutke. Izvana se ne razlikuju od starije robe. Ima li potajno i ovdje ulogu sintetski izvor mladosti Smart Fresh? Imamo jazz s Novog Zelanda, Pink Lady iz Južne Afrike ili Argentine, Zlatni Delišezi iz Italije, Granny Smith iz Italije i dvije njemačke sorte, Jona Gored i Boskop, čija sezona u ovo doba godine polako prolazi. Nama kupcima najdraže su besprijekorne jabuke. Tijekom cijele godine regionalne i svježe ubrane s njemačkoga stabla, ne prskane, razumije se. Da, to je veoma važno. Prska se kora, no kemikalije preko kore ulaze i u jabuku. Na jugu prskaju više nego li kod nas na sjeveru. Važno mi je da ne dolaze ne znam odakle u brodskim kontejnerima ili kamionima. U Njemačkoj jedemo mnogo više jabuka nego što proizvodimo. Oko 600.000 tona na godinu. Manjak moramo uvesti. Nisam obraćao pozornost. Južna Afrika. Südafrika. Južna Afrika, zemlja suprotnosti. Bogatstvo iza ograda i siromaštvo u kolibama od valovitog lima. Jeftine radne snage ima u izobilju. Radnik na plantaži ovdje dobiva oko 8 eura dnevno. To je zakonom zajamčena minimalna nadnica. Nismo dobili dopuštenje za snimanje u ovom velikom konvencionalnom proizvodnom pogonu. Kroz ogradu upada nam u oči mogući razlog za to. Užurbani radnici s kontrolnim čipovima na zapešćima moraju registrirati svako pražnjenje. To nije prizor koji žele pokazati. Broj nezaposlenih u Južnoj Africi je enormno velik. Bez posla, kao što je ovaj, siromaštvo bi bilo još veće. Odlazimo u naselje Oliver Tambo. Susrećemo se s predstavnicom sindikata poljoprivrednica. Petriša Dajata rođena je na farmi, a danas je glavna tajnica malog sindikata. Pronašla je na farmi radnicu dovoljno hrabru da razgovara s nama. Želi da europski kupac u supermarketu zna kako ljudi ovdje žive. Što misliš, koliko sezonaca ovdje živi?
U ovom području je oko 2000 sezonskih radnika. Subota je. Ljudima su nadnice isplaćene jučer. Mnogo se potroši na alkohol. Ljudima su obećali bolji život, ali njega nema. Patimo i nakon ukidanja apartheida. Živimo u siromaštvu, vidite i sami. Suffering and living in poverty because this is poverty and you can see it from the eyes. Kad smo naišli na terensko vozilo odjela za umorstva, Petriša nam preporučuje da prekinemo obilazak. Netko je izboden nožem prije 3 sata. Događa li se to često? Da, vikendom. Česti su sukobi sa stranim biračima jabuka sa sjevera. Upravitelj stranim radnicima iz Zimbabvea plaća samo 50 randa na dan. Kaže da oni koji ne žele raditi za 50 randa mogu otići. Mnogo je onih koji će raditi za toliko. Prihvatit će sve što im bijelci ponude jer nemaju ničega. Neko će s djecom živjela na plantaži, no bez supruga izgubila je pravo na kuću i morala se preseliti u township. Da je još živ, ne bismo ovako patili. U Južnoj Africi bez novca ne možete preživjeti. Pronašli smo biološku plantažu u dolini Elgin, na kojoj nam dopuštaju snimanje. Računica je jednostavna. Svaki radnik na dan treba napuniti 4 velike gajbe. Trebamo mnogo radne snage. Mike Prevo, kojega radnici zovu Mr. Mike, među prvima se u Južnoj Africi prije 15 godina odlučio na ekološku proizvodnju. Susjedi su mu se tada smijali, a danas ga pitaju za savjet. Najbolju robu izvozi u Europu. Preračunato jednu gajbu od 18 kg prodajem za 25 eura. Izvadit ću kalkulator. Dakle, euro 38, recimo euro i 40 po kilogramu. Uz malo sreće, kad se oduzmu troškovi prijevoza, zaradim 90 centa. Transport i drugi troškovi iznose oko 49 centa po kilogramu, znači trećinu cijene. Mike polovinu uroda izvozi. Ne zato što će tako više zaraditi, nego jer je tržište ekoloških proizvoda u Južnoj Africi premalo. Ovdje imam sve dozvole za ekološku proizvodnju. Zanima nas, vrijede li za ekološku proizvodnju jednake smjernice kao i u Njemačkoj? Odabrali smo izdavatelja potvrdnica u Njemačkoj. Kako izvozimo u Europu, savjetovali su mi Europsku organizaciju. Mike se mora držati smjernica. Neprestano ga kontroliraju. Posljednja isporuka proglašena je neispravnom. Od prodaje jabuka nisam mogao pokriti ni troškove prijevoza u Europu. Bio je to velik gubitak. Razlog za to vjerojatno su bili drveni sanduci koji su prije toga korišteni za transport konvencionalno uzgojene robe. Mike pretpostavlja da su ostaci kemikalija sa sanduka kontaminirali njegove jabuke. Biti biološki uzgajivač u moru konvencionalnih pogona nije lako. Posljednjeg dana našeg putovanja posjetili smo pogon za pakiranje tvrtke Ceres. Među najvećim je izvoznicima jabuka. Odavde se tjedno u luku otprema oko 140 kontejnera.
Unatoč dugom putu, iznenađuje da je CO2, otisak ljetne jabuke iz Južne Afrike, manji od njemačke jabuke iz hladnjače. Upravitelj Friedrich Odendal odgovoran je za 1700 radnika. Prodajemo Zlatni Delišez, Galu, Pink Lady i Granny Smith. To su naše najvažnije sorte koje izvozimo u Njemačku. Ovo nam je snimanje dogovorio proizvođač anti-age sredstva Smart Fresh. Sa Smart Freshom jabuke se mogu skladištiti na višoj temperaturi, a to štedi energiju. Takva se izvješća proizvođaču sviđaju. Namjeravali smo snimiti kako se plin koristi, no tvrtkin ured za odnose s javnošću to ne dopušta. Zastupnik Smart Fresha, Mark Gronewald, pokazao nam je jabuke koje će biti obrađene sredstvom. Drži da nije štetno za zdravlje, jer se na jabukama zadržava samo u tragovima. U ovoj prostoriji će se primijeniti Smart Fresh. Postavljamo ga ovamo i prostorija se pečati na 24 sata. Veoma jednostavan postupak. Jednostavan postupak koji nam ne žele pokazati. No, ima velik utjecaj na tržište jabuka. Postao je mainstream proizvod. Koristi se za 70% zlatnog delišeza u Južnoj Africi. Jabuke možemo skladištiti cijelu godinu. Izvozimo u cijelu regiju i više ne moramo uvoziti. U SAD-u se također intenzivno koristi. Smart Fresh se primjenjuje na 60 do 70% jabuka u državi Washington. I u Čileu je veoma važan. Sigurno znate kolike su brojke za Njemačku i Italiju. Smart Fresh je diljem svijeta važan proizvod. Nažalost, nije nam poznato na koliki se postotak njemačkih jabuka primjenjuje svjetski proizvod Smart Fresh. To bi nas jako zanimalo. Tvrtka Agrofresh odbija objaviti detalje, no tvrdi da se u Njemačkoj koristi ne samo 10% uskladištenih jabuka. Ne možemo provjeriti taj podatak. Čak ni u Ministarstvu za zaštitu potrošača ne raspoložu konkretnim podacima. Smart Fresh? Ne znam što je to. Nikad nisam čuo za to. Čak ni stručnjaci više ne mogu prema vanjskom izgledu jabuke razaznati koliko je doista stara. Postavlja se pitanje, bi li kupci prihvatili označavanje jabuka tretiranih Smart Freshom, kao što je to slučaj i s voskom? Kupac ima najveću moć. Mi osluškujemo što želi. Prodajemo robu koju kupci traže. Nudim li robu koju kupci odbijaju i koju ne mogu prodati, ne trebam ni pokušavati. Da bismo svoju tržišnu moć mogli ciljano iskoristiti, trebamo biti informirani. No, informacije nam ne žele dati. Jabuka je među najzdravijim namirnicama. No za sad posve ne iskorištavamo ni njezinu raznolikost, ni njezin zdravstveni potencijal. Čini se da je najvažniji lijep izgled. Naravno, nameću nam svoju volju. Imamo slobodno tržište koje određuje ponuda i potražnja. No ponuda koja stiže na tržište odavno je određena iza kulisa. Zagovornik raznolikosti zbog toga sadi stare sorte jabuka. Jednoga dana kupci će ponovno tražiti sorte koje se mogu uzgajati bez kemije, poput jesenskoga princa iz Finkenwerdera. Stare sorte mogli bi se uzgajati uz mnogo manje troškove od suvremenih stolnih sorti. Zaista je šteta da je ova sorta izbačena. To se nije smjelo dogoditi jer je prilagođena ovom podneblju. Odlike ovoga kraja u obliku jabuke. Pomalo opor, ne presladak, ali s karakterom i sadržajem.